Europski izbori 2024. Predstavljanja kandidata. Srdačan pozdrav poštovani slušatelji i danas u terminu emisije U mreži prvog nastavljamo predstavljanje kandidacijskih lista za izbor 12 zastupnika iz Hrvatske za Europski parlament. U idućih 20 minuta program će predstaviti stranka Pravedna Hrvatska. U studiju Hrvatskog radija pozdravljam nositelja liste i glavnog tajnika stranke Pravedna Hrvatska Tihomira Majića. Srdačan pozdrav i dobrodošli. Lijep pozdrav vama i slušateljima Hrvatskog radija. Evo gospodine Majiću, ako nam se možete za početak predstaviti i reći koji su u stvari vaši razlozi kandidiranja za Europski parlament. Ja sam Tihomir Majić, glavni tajnik stranke i nositelj liste. Razlog zašto je se Pravedna Hrvatska kandidirana na ove izbore su ti što smatramo da je Europa u jednom vrlo turobnom vremenu zbog rata u Ukrajini i nekom smislu rata Rusije protiv Zapada, protiv Europe i da se to reflektira na cijelu Europsku uniju i posljedično naravno i na Hrvatsku i smatramo da je građanska dužnost i politička dužnost svjesnih ljudi da i političkih elemenata da sudjeluju u ovim izborima, da promovirali i jačali Europu i na taj način jačali Hrvatsku. Prije svega u mentalnom smislu, idejnom smislu, a u konačnici i jačanje i vojnom, jer je sve to danas povezano. Pretpostavljam da bi to onda bile nekako i glavne točke vašeg programa ako vas izaberu građani u Europski parlament. Ako bi me građani izabrali Europski parlament, Pravedna Hrvatska će zastupati upravo to pitanje sigurnosti i pitanje obrane je sada ključno pitanje ako se prate izjave, iskrivene izjave i vodećih ljudi Europe, prije svega gospođe von der Leyen. I jednostavno ovo je vrijeme vrlo ozbiljno i ovo vrijeme nije vrijeme sporta i razonode, kako bi šaljivo kazali. Recite mi kako gledate na funkcioniranje i na ulogu u stvari Europskog parlamenta i što on može učiniti baš po ovim pitanjima koje ste spomenuli? Može učiniti puno. Sjećate se da je 2014. kad je počela ova okupacija Krima i ovoga jugoistočnog dijela Donbasa, da je Europski parlament reagirao prvi, poslali su svog izvjestitelja, evo slučajno je bio ili ne slučajno je bio naš sadašnji premijer izvjestitelj za Ukrajinu i Europski parlament se od tog vremena bavi intenzivno kao parlament pitanjem Ukrajine, njene sigurnosti, jer je sa Ukrajinom povezana i sa sigurnost Europe. Ovo su ozbiljne stvari, ovo nije stvar koja je pala tek slučajno. Rat koji Rusija vodi ima jedno dublje značenje. On je najavljen na Minhenskoj konferenciji 2007. na kojoj je Putin najavio novu rusku doktrinu i to je rezultiralo 2008. napadom na Gruziju, sjetite se Južne Osetije, prije toga je bila i Abhazija i taj neriješen status je od prije. Nakon toga je Ukrajina, 6 godina poslije toga, tako Sirija poslije i tako. To su jedan slijed događaja koji mijenja geopolitičku sliku svijeta. Nakon toga 2009. osnovan je BRICS, to je u Ekaterinburgu na Uralu. Rusija je to inicirala, tu je Kina, Indija bila i Brazil. I jednostavno taj svijet je, SSR se raspao, Sovjetski savez, ali Rusija sada kroz BRICS i kroz druge međunarodne forume nastoji vratiti se i vodi taj rat. Taj rat ima jedno značenje i prije svega u smislu za ostale izvan Ukrajine ima jedno značenje zastrašivanje i psihološkog utjecanja na druge ljude i da se u drugim zemljama potaknu, da tako kažem, ljudi koji nemaju čvrstinu duha, ako hoćeš na neki način da se aktiviraju pete kolone po različitim osnovama. To je sve povezano. 20. stoljeće nije završilo, kad je završilo ono još i nastavlja živjeti, osobito je, kažem, ta prijelomnica bila 14. i ovo 24. veljače kad je bila veliki agresija širokog razmjera na Ukrajinu. Dobro, gospodine Majić, evo kad govorite o toj sigurnosti, što je onda Hrvatskoj donio primjerice Schengen? U svakom slučaju sve što Hrvatsku umrežava, da tako kažem, sa Europom, sa Zapadom, to jača Hrvatsku, jer je mi prirodna naša težnja i naša prirodna stanište je Zapad, odnosno Europa. Cijela naša povijest je usto vezana, na kraju kraja najveći dio našeg stanovništva koji je iseljen, koji ne živi u Hrvatskoj, živi u zemljama, evropskim zemljama, u današnjim zemljama Evropske unije, isto tako i u Americi,
Kanadi i Južnoj Americi, to su zemljama zapada. Nemamo mi iseljeništvo u Rusiji. Evo kada vidim da su vam ove teme vanjske politike koje se dosta tiču naravno i Hrvatske dosta važne, kako je onda vaše stajalište i prema proširenju Europske unije, u kojem roku i na koje države i pod kojim kriterijima? Što se tiče proširenja, ono što mi snažno podržavamo da se Ukrajina u postupku koji slijedi primi u Europsku uniju, kad to vezano uz proširenje. Što se tiče zemalja Zapadnog Balkana, to mora se ići strogo individualno. Glavni tu destabilizator na Balkanu je Srbija. Koji je vaš stav prema Srbiji? Prema Srbiji mi što se tiče, jednostavno se mora Europa, a time i Hrvatska, imati drugu politiku prema Srbiji, u nekom smislu da to bude politika koja će Srbiji reći da se ne može tako ponašati. Ne zaboravite, po svim istraživanjima, to je ključno. 80% stanovništva u Srbiji je proruski orijentirano, znači oni podržavaju agresiju na ovo. I to svi šute, to je ajmo se baviti šovom, ne. Međutim, tako se to ne može. Ako uzmete usporedbu Bjelorusiju i Srbiju, u Bjelorusiji je oko 70% po procjenama stanovništva za zapad, ali ima političku elitu kako ima vojnu i geopolitičku situaciju kako ima, i Bjelorusija je više okrenuta zapadu nego Srbija, a nalazi se u takvim prilikama. Govorim o raspoloženju stanovništva. Prema tome, Evropska unija mora imati prema Srbiji drugačiji tretman i Hrvatska, da se jednostavno preodgoje politički, da kažu ljudi ili ćete se ponašati tako ili mi ne trebamo vas, ne ćemo vas ni financirati ni tako dalje. Što se tiče drugih zemalja, prije svega Bosne i Hercegovine, da, to je zemlja hrvatskog naroda. Bosne i Hercegovine, mi smo mišljenja da se, mi podržavamo i pozdravljamo to da se počinju ti pregovori, međutim smatramo da se Bosna i Hercegovina sa ovakvim rješenjem u Daytonu koji je potpisan, da to neće funkcionirati i da to ne funkcionira. Kad se uvedu kriteriji, europski, građanski kriteriji na Bosnu i Hercegovinu, politički život, sve dolazimo u problem. Vi imate u Bosni i Hercegovini kao biračko pravo, pa Hrvati nemaju pravo, ili u smislu biranja Doma naroda, predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je točno, sve točno. Međutim, mora se osigurati da na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine, znači i u Banja Luci i u Mostaru, jednako biračko pravo ima Hrvat, uzet ću biskup u Banja Luci i biskup u Mostaru nemaju jednakog biračkog prava kada se bira član predsjedništva Bosne i Hercegovine ili predstavnik u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Znači, tu ima dosta posla napraviti, a isto vrijedi isto tako i za Srbina koji ne može glasati iz Mostara za svoga, ako želi u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, svoga predstavnika svoga naroda, ili pak Bošnjaka. Znači, to su, jednostavno je potrebno zdravorazumski o tome suditi i ići sa zdravorazumskim prijedlozima, i tek tada se može napraviti pomak što se tiče Bosne i Hercegovine. Treba isto tako ohrabrivati Crnu Goru, Albaniju. Albanija je dosta se dobro razvijata, i Sjevernu Makedoniju. Kako je situacija prema Kosovo, što se tiče Kosovo ima dosta dobrog lidera, ovog gospodina Kurtija. On ima vrlo jasan i političke i moralne stavove, i on to vodi Kosovo na način kako vodi, ja smatram uspješno. Kosovo ide u tom smjeru da bude i Ujedinjeni narodima, Vijeću Europe i tako dalje, nastoji ući u te institucije. Šta će biti konačna sudbina Kosova? To je stvar Kosova, Republike Kosova i Republike Albanije. Možda u budućnosti dođe i do jednog demokratskog ujedinjenja i Kosova, Albanije, neku saveznu albansku državu. Zašto? Zbog toga što jednostavno je to ishod tog 20. vijeka i tog rata koji je bio 90. godina, osobito 99. na Kosovu, i tu povrata nema, a što se tiče drugoga, jednostavno je i stanovništvo Kosova su dominantno Albanci, srpsko stanovništvo živi samo, ima ih u enklavama isto i diljem Kosova, ali ne mnogo, i ovaj sjeverni dio, Sjeverna Mitrovica.
I tu mora im se zagarantirati sva ljudska, građanska, nacionalna, etnička, jezična, sva prava moguća po najvišim europskim standardima, ali što se tiče u smislu nekih mijenjanja teritorija i tako dalje, mislim da je to pase. Evo kada govorimo o proširenju Europske unije, da vas pitam i za NATO, što se tiče proširenja NATO, Hrvatska je članica i NATO saveza. Što se tiče NATO-a, ja sam isto tako, svaka suverena država mora imati pravo, kao što pristupa Europskoj uniji, pristupiti bilo kojem savezu. Jednostavno mora se inzistirati na tom principu. To znači konkretno i Ukrajina, ako oni hoće biti u NATO, ako NATO zemlje to s tim zaslože, to je to, nema razloga. To isto tako što se tiče zemalja u našem okruženju, ono što se zove Zapadni Balkan, isto vrijedi, mi podržavamo ulazak Bosne i Hercegovine u NATO, Crna Gora je u NATO, Albanija je u NATO, sa Kosovo ne znam u konačnici kako će biti, ali ako Kosovo hoće u NATO, neka bude u NATO, Sjeverna Makedonija je već u NATO. Tako da mi smatramo da je pitanje Srbija mora odlučiti što hoće. Hoće li biti dio Europe ili će biti dio ruskog svijeta na neki način. Evo kada govorimo o tim nekim obrambenim politikama i savezima, smatrate li da bi Europska unija trebala imati zajedničku obrambenu politiku? Da, mi smatramo da, Pravedna Hrvatska smatra da mora, i dobro je ovo što je predložila gospođa von der Leyen, da se ide sa povjerenikom za obranu, i to će sad prvi puta, i imat će se i budžet i doće do planiranja tih, i obrambene politike će se konvergirati svih zemalja Evropske, svih 27 zemalja, i to je dobro. Na kojem mi mislimo da bi se vezano uz strateške komponente vojske evropske to trebalo razvijati, prije svega oko strateških oružja. Znamo da je Francuska jedina nuklearna sila u Europskoj uniji, i oko Francuske bi se trebalo razvijati plus svemirski neki programi vojni, jer je to nužnost. Nije to da što neko želi, već naprosto je nužnost. Vi morate to vidjeti. Vidite, čitamo sad ovdje civilni avioni između Finske i Estonije kad putuju imaju problema sa GPS-om, korištenje jer ga ometa Rusija i tako dalje. Znači jednom je situacija i vi morate imati i kontrolu i nad svemirom, da tako kažem. Dobro, gospodine Majiću, koja biste stajališta u Europskom parlamentu zagovarali kada je riječ o migracijama? To je jedna velika tema koja će nas i već prati i sigurno će biti obilježena u budućnosti. Jest, sigurno. Prvo dvije su grupe migracija. To su legalne migracije i ilegalne migracije. Idemo o legalne. Što se tiče legalnih migracija, to se može kontrolirati na način da, jer Evropska unija i zemlje članice, svi 27 imaju diplomatsko-konzularnu mrežu diljem svijeta. I to ko želi ući u Evropsku uniju, želi raditi, želi bilo koje poslove, to se može na taj način regulira. Što se tiče ilegalnih migracija, to je malo složenije pitanje. Prvo, mora se sa razine strateške, sa razine, ako hoćete, vojne, sa razine tajnih službi, procijeniti odakle ne procijeni, zna se odakle dolaze, ali ko stoji u pozadini tih svih dešavanja da se ljude upućuje prema Europi. Naše mišljenje je da je to vezano i da je to planirano i to nije slučajno. I ako vidite da Wagner djeluje u Africi i da iz Afrike dolaze, ne trebate biti previše, pa ako Wagner ili slični djeluju na Bliskom istoku, morate uzeti te komponente u razmatranje i vidjeti uzrok toga. I to je jedno. Drugo, ako već to je se definiralo, mora se zaštititi čvrsto evropske ili nije Europa. Moraju vanjske granice Europe moraju zaista biti evropske granice. To znači i naše granice prema susjednim zemljama moraju biti, i Hrvatska u tome ulaže uz financiranje iz Europe, dosta je se uložilo, međutim vjerovatno će trebati i angažirati jače i Frontex, znači jedne policijske snage granične koje organiziraju sve europske zemlje, neke su unutar pa nemaju izloženost toliku vanjsku kao na primjer Hrvatska, ili druge zemlje na moru, Španjolska ili Italija,
morat će se to jačati da se sa ove europske razine uz nacionalnu razinu pojedine države da se to ojača. Znači da se to jednostavno Europa mora svak poštovati ko ulazi u tu kuću, da se u tu kuću ne može ulaziti kako se ko sjeti. Ali ono što po nama nije dobro odrađeno do sada i nekako se to sve nešto, ne bi rekao, mora se uzrok toga tih migracija. I u Siriji, u Siriji je, koliki je uloga rata u Siriji, velika je uloga. Kakvu imaju ulogu ti ISIS-i, znate, to mora se otvoreno razgovarati i tek tada se može doći do rješenja. I onda će ljudi vjerovati, a ne da bude kaotično. Što se tiče migracija, ovi koji dolaze radnih u Hrvatsku, mi smo mišljenja da je trebalo tu više plana. I sada se mora više planirati. Ja imam dojam, ne mogu reći, ja nisam nikad registriran, možda neko drugi registrira, ja osobno nisam, da je bilo na sjednici vlade prije 2-3 godine, 4 ili 5, bilo koje vlade, da je se razgovaralo i reklo se, slušajte, imamo migracije, iz koje zemlje ćemo stimulirati migracije, koji tip i tako dalje. I u integracijama. Imam dojam da se to dešava stihijski, da su to neke firme našle, agencije i oni izgleda kao da trguju s ljudima, sa jedan malo sofisticiraniji način. Jednostavno došlo je vrijeme da se ne razgovara o rukavicama, mora se razgovarati direktno, otvoreno, argumentima i mnoge stvari se moraju propitivati. Ja kažem, ovaj rat u Ukrajini je otvorio mnoge, čak i pitanje ishoda Drugog svjetskog rata. Ništa to još nije u konačnici, jer nije ovo došlo sve s Marsa i ovo ne dešava se. Koliko je onda i demografija povezana sa ovim sveme što ste rekli i kojim bi mjerama stranka Pravedna Hrvatska i vi, ako bi bili izabrani u Europski parlament, popravili demografsku sliku Hrvatske, ali možemo reći i čitave Europske unije? Jednostavno sve i sa razine Europske unije se mora ohrabrivati prije svega financijski instrumente. Ne znam li znate, recimo Južna Koreja je rekorder svjetski rekorder u financiranju novorođene djece. Stimuliran se za novorođenu djecu, oni daju u iznosu oko $70,000 po djetetu. Mora i Europa razmišljati, ne kažem ja na ovaj način, osnovati neki fond kojima se i sa europske razine demografski digla Europa, ali i sa nacionalnih razina, sa, ako hoćete, regionalni, županijski, općinski i tako dalje. Vi morate isto tako, naročito mlade, radnu snagu, kaže, nedostaje nas, evo, recimo, liječnika u manjim mjestima. Morate napraviti da oni se tu, da tako kažem, poslovno nasele, omogućiti da imaju taj i stan, da se u tome participira, lakše dođu do toga, i onda će to indirektno utjecati i na demokratsku sliku toga područja. Znači, rad, stimulacija te plaće i što više dizanje plaća, i onda će biti manji odljev iz Hrvatske, to možda sam zaboravio reći, ali sad ću napomenuti, da se naprosto višim plaćama destimulira izlazak iz Hrvatske. Isto tako i drugih, sa europskih zemalja, ima i drugih, Portugala, imaju i druge zemlje taj problem. Ako se bude ustrajano u ovome i sa nacionalne, i sa europske razine, i sa regionalne, ako hoće, onda će to dati rezultata. Evo, već smo nekako i pri kraju emisije, gospodine Majiću, koja je nekako vaša poruka biračima, vaše završno obraćanje, što biste im poručili vezano za europske izbore? Pa ja bih u ime Pravedne Hrvatske želio reći, prije svega, izađite na izbore. To je prvo, glasajte kako mislite da po vašem osjećaju za stvari, ali izađite na izbore. Najveći dio, gotovo neki kažu i 2/3, ali neke i manje nešto, zakona koji utječu naše živote u Hrvatskoj se donosi kao direktive, kao različiti akti u Europskom parlamentu ili pri Europskoj komisiji ili vijeću Europske unije. U svakom slučaju Europa jako utječe na naše živote i jednostavno dođite, izaberite one ljude kojima vjerujete, koji će doprinijeti. Svjesni, kažem, opet trenutka, mi smatramo da je sigurno sada u Europi na neki način, možda će zazvučati malo na zaparaće uši, ali ja ću reći,
Možda se bira i ovoga puta 10. parlament se bira evropski direktno, od 79. se biraju direktno zastupnici. Možda je ovo i prvi, da tako kažem, ratni parlament Evropske unije. Ja ne zazivam to, ne želim, ali vrijeme je tako da se mora i o tome razmišljati. Evo, hvala vam lijepa gospodine Majiću. Poštovani slušatelji, u proteklih 20 minuta predstavili smo kandidacijsku listu stranke Pravedna Hrvatska uoči izbora za Europski parlament, a s nama je bio nositelj liste i glavni tajnik stranke Pravedna Hrvatska Tihomir Majić. Do slušanja. Europski izbori 2024. Predstavljanja kandidata.